Ovisno o verziji, novi Megane može biti opremljen prilagodljivim regulatorom brzine koji se može uključiti gumbom na središnjoj konzoli. Uključuje se zeleno kontrolno svjetlo i prikazuje se poruka Cruise Control, regulator brzine na instrumentnoj ploči kako bi se pokazalo da funkcija radi. Prilagodljiv regulator brzine omogućuje održavanje odabrane brzine uz očuvanje sigurne udaljenosti od vozila sprijeda u istoj prometnoj traci. Prilagodljiv regulator brzine omogućuje kočenje vozila do 1/3 kapaciteta kočenja. Ovisno o situaciji, vozač će možda morati zakočiti jače. Možete mijenjati putnu brzinu s pomoć komandi na kolu upravljača.